Puste sporta nedeljom, 469. emisija. Nenad Gračan, izbornik U21 reprezentacije, naš je nogometni gost. Nekako, ajde, krenut ćemo sada s klubom u kojem si odigrao jedan dio svoje karijere. Riječ je o Hajduku. Hajduk uvijek specifičan, Hajduk uvijek poseban. Hajduk sa svojim problemima, apsolutno još, nažalost, uvijek su ti problemi prisutni. Ne samo, ajde, koliko toliko financijski se konsolidiraju, ali ima tu i malo i navijačkih problematika koji se ne rješavaju. Ali nekakav dojam, Neno, kako ti Hajduk izgleda u ovoj sezoni? Pa ne znam, na mahove, ne. Malo je dobar, malo nije. Tako je, recimo, na ovoj utakmici protiv Rijeke zaista je dobro odigrao, agresivno. Zaista su bili onako, iznenadili su s obzirom na igru koju su pokazali. Međutim, sad, evo, gledao sam i protiv Lokomotive, opet nisu imali taj kontinuitet koji se očekivao od njih i opet su odigrali jednu onako, recimo, prosječnu utakmicu. Mislim da onako prosječno djeluju što se tiče tog sportskog aspekta. Osijek je pobjedom na Cibalijom im preskočio na trećem mjestu. Možda će biti interesantno da čujemo predsjednika Hajduka koji je ekskluzivno za Sport nedjeljom odvojio svojih nekoliko trenutaka vremena i na nekoliko pitanja Joze Babića, naše kolege, dao odgovor. Kakav vidjet ćete sada, pa možda će to biti šlagvort da nastavimo dalje malo o Hajduku i naravno i vama poziv gledatelji da se možete uključiti sa svojim stavom. Pa moram vas pitati, ove godine ste krenuli dobro, financijski, malo se klub ustabilio. Naš plan je dugoročan, ono što radimo, razmišljamo na duge staze. Uvijek je rezultat ono što nama prikazuje kako trenutno stojimo, ali mi puno više energije i snage trošimo na naš omladinski pogon, akademiju i vjerujemo da će rezultati doći. Jeste li zadovoljni sa stručnim stožerom u sada kako su odradili početak prvenstva? Naravno, kad gledate bodovno da ne možemo biti potpuno zadovoljni, sasvim smo imali drugačije planove, no međutim to je ono što u stvari na čemu moramo raditi. Dizati se iz utakmice u utakmicu, pokušati osvojiti što je više bodova do kraja prvenstva i u iduće prvenstvo ući potpuno spremni. Sada slijedi prvenstvena stanka, slijede vam pripreme, pa opet gostovanje u Zaprešiću i dva gostovanja bez publike. Pa malo to recite nam dvije riječi. Dvije domaće utakmice bez publike. Da. Evo, ništa, sami ste rekli. I treba se sada pripremiti. Imamo 11 internacionalaca, reprezentativaca. Malo će biti ovaj period reprezentativne pauze oskorenjena momčad, ali treba se pripremiti i u nastavak prvenstva ući maksimalno. Vidim da ste počeli organizirati i dogovarati sa manjim klubovima. Evo, potpisan je ugovor sa Neretvancom, ali iz Opuzena. Upravo tako. Mi svoju bazu širimo i ono što sam rekao na početku svog mandata, mi ćemo biti otvoreni za suradnju svih klubova koji žele dobro na hrvatskom nogometu. Kakav vam je plan dalje kao predsjednika Hajduka? Samo nastaviti raditi, dizati hrvatski nogomet. Nogomet je nacionalni identitet i mi moramo poraditi da se nogomet promijeni, da nogomet bude još bolje. Recite mi, da li probate organizirati neki sastanak sa navijačima Hajduka, jer oni jesu snaga Hajduka, ali koliko snaga, toliko je financijski gubitak. Kompleksno je pitanje. Mi ono što vidimo, to je nekakvi nemili događaj koji se evo u zadnje vrijeme događaju na našim stadionima, ali sliku treba gledati puno šire. Kažnjavati sve ono što je loše u nogometu i za to ćemo se boriti. Da li ćete, da li radite nešto na suradnji sa Nogometnim savezom? Mi smo uvijek za suradnju koja će donijeti boljitak hrvatskom nogometu. U ovom trenutku smatramo da hrvatski nogomet mora bolje. Hrvatski nogomet trenutno, kad uzmete infrastrukturu, organizaciju, sudačku organizaciju, gdje ne brojimo niti jednu sudačku trojku na međunarodnim natjecanjima, mnogo je tih stvari koje moramo popraviti i sve što će unaprijediti hrvatski nogomet, mi ćemo na tome raditi. Kakvi su vaši planovi do kraja prvenstva? Biće teško izboriti treće mjesto. Osijek se tu nameće kao ozbiljan kandidat za treće mjesto. Bilo bi mi draže da ima još boljih pretendenata, volio bi da je liga puno jača i puno bolja i to je ono za što ćemo se mi boriti i što je naša želja da bude. Naravno, mi gledamo sebe, krećemo od sebe, unutar sebe tražimo probleme, borit ćemo se s Osijekom i gledati da do kraja prvenstva osvojimo što više bodova. Hajduk, odnosno Dinamo i Rijeka, šta mislite, ko će osvojiti prvenstvo? Rekao sam, ne brinemo tuđe brige, mi brinemo svoje probleme, svoje dvorište, radimo da bude što urednije, a ko bude prvak, čestitamo. Samo radite i dalje. Hvala vam lijepa. Portal sportnedjeljom.hr. Saznajte na vrijeme sve uz vaš sportski džoker. sportnedjeljom.hr.
Tinu su pokazali iz razloga toga što misliš da je gledatelj na liniji. Ali samo jedno kratko pitanje, evo sekundu, neka gledatelj i gledateljica sačekaju. Neno, slušali su pozorno predsjednika Hajduka. Naravno, Ivan Kos ima taj jedan svoj gard u kojem on spušta tenzije i tako dalje. S druge strane, zna se vidjeti na sjevernoj tribini ili na tribinama gdje su oni najvatreniji navijači Hajduka. Naglašava da se treba svakodnevno raditi na poboljšanju hrvatskog nogometa i da se na neki način kažnjavaju sve nepravilnosti. Ne mislim vjerojatno samo tu na Hajduk i na navijače, nego na neke druge stvari. Ali možda navijače Hajduka bi isto najviše zažuljala ova rečenica na pitanje kolege. Osijek se nameće za treće mjesto, a kaže predsjednik više bi volio da ima, još više bi volio da ima takvih pretendenata za gornji dom ljestvice. Predsjednik Hajduka koji tako nešto izjavi, što kaže poželimo biti prvi. Pa dobro. Odnosno pucat na najveći vrh. Pa apsolutno, s obzirom na tradiciju, s obzirom na klub, sigurno da Hajduk da se ne može zadovoljavati sa ovim gdje sad je. Mislim da su toga svi svjesni. Međutim, situacija u ovom trenutku takva da je Osijek ispred njih, ima još dosta kola, možda Hajduk i prestigne Osijek. Međutim, ono što je naglasio, to je sigurno istina da treba biti što više boljih klubova, što više jačih momčadi i da bi sigurno prvenstvo onda bilo puno i zanimljivije i sigurno da to bi bilo dobro i za svakoga, ne? Mm-hmm. I za klubove, odnosno i za nas koji radimo. Ali Hajduk treba jak, koji se ne smije da zadovoljavati najprije prvom pratiljom Dinamu, pa nakon toga prvom pratiljom druge Rijeke, pa onda nakon toga prvom pratiljom treće plasirane ekipe Osijeka. Čast svima, mislim, govorimo ipak o tradiciji koju Hajduk bespogovorno ima. Pa slažem se sa vama, sigurno da bi Hajduk trebao puno veće aspiracije imati u odnosu i na našu ligu, a također i da igra u Europi. Neku zapaženiju ulogu. Imamo dva poziva. Halo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, recite. Slušamo. Pozdravila bi najprije vaše goste, Nenada, i za njega imam pitanje, pošto je bio igrač Hajduka. Nekad mi kaže on, mi smo Trzida, mi lijepo navijamo i to, ali ima među njima koji uopće nije Trzida, nije navijač Hajduka, rade, što su napravili protiv Rijeke. Zau je to fakt da se kažnjavaju gledaoci, publika, koji dođe na stadion, lijepo navija zbog takvih, koji uopće nije navijač Hajduka i radi probleme. Još tome na svoj voljeni klub navodno kažnavaju zbog nekoga koji uopće to shvatili, nije. Shvatili. Da, bila sam na utakmicu u Zaprešiću, mm-hmm, prošle godine u 10. mjesecu, lijepo se navijalo i sad protiv Lokomotive. Nije bilo problema, ništa. Da. Hvala lijepa na pozivu. Evo sad ćemo čuti odgovor da, od Nenada Gračana. Da, uvijek nekako ispadne da ona najveća grupa ljudi u stvari ispašta zbog pojedinaca. Da. Pa da, mislim, gospođa postavila je pitanje da li odgovor ima na njega. Prema tome sigurno da taki... Tu bi se trebalo malo, prije svega, Hajduk obračunati sa ljudima koji u svojim redovima čast, naravno, Torcidi, generalno navijačima Hajduka, ako o njima govorimo, ali pojedinac ne može biti ispred sustava i ispred jedne priče. Halo, u programu ste, imamo Tina. Drugo pol. Još jedan poziv. Halo, dobar dan. Dobar dan. Pozdrav vama i svim gledateljima koji gledaju Z1 televiziju, posebno gospodinu Gračanu, velikoj legendi Hajduka. Ja sam navijač Hajduka i bio sam u petak u Krajnčevićevoj. Nikad lošiji Hajduk nisam gledao. Protiv Rijeke je bio fantastičan. I ja imam prijedlog jedan gospodinu Kosu i gradskom poglavarstvu grada Splita. Treba Hajduk staviti na burzu i prodati ga. Znate zbog čega? Hajduku trebaju financije. Hajduk ima sve. Ima navijače, ima tradiciju, ali ne može se dogoditi da u 2 godine prodate komplet vezni red od Bradarića, od Sušića, od Andrijaševića, od super dva napadača Palića i Kiša, samo da bi isplatili obaveze prema igračima da vas UEFA ne izbaci iz evropskih natjecanja. Hajduk treba svježi kapital. Hajduk treba prodati odmah, staviti dionice na burzu, ko želi kupiti, neka kupi i mora biti jedan gazda. I Hajduk je sam sebi kriv. Hajduk je sam sebi kriv. Hajduk ima 11 godina lošu politiku. I Hajduk u 2010. godini samo je se jedan put suprotstavio Dinamu. Da.
Hajduk je sveto ime, Hajduk ima tradiciju, ima navijače, Hajduku treba samo novac. A hoćete vi zapljeskati Lokomotiva? Ajde, neka Lokomotiva zaplješe jednom Hajdukovcu koji evo zove da dao podršku, naravno, da se Hajduk to prije konsolidira. Hvala lijepa na pozivu i jedan poklon za vas. Ako ste na liniji, ostavite svoje podatke. Kneza Ljudevita Posavskog 48. Možete doći po vašu nagradu za CD-vitu. U principu, ja ne bih ništa dodao. Pa da, mislim, sve rečeno. Meni je žao, recimo, ko izbornik U21, recimo, u novom ciklusu da imamo dosta igrača koji su prošli procese u našoj reprezentaciji, međutim, koji ne igraju. Ne igraju i nema ih u reprezentaciji. I nemaju kontinuiteta. Pa mislim, zovemo mi njih, jer to su ipak talentirani igrači, možda ih kroz reprezentaciju. Ali ne igraju. Ne igraju u klubu, da, to je jedan problem. Ajmo sad, ostaćemo mi naravno i dalje na Hajduku ako želite, ali ajmo sad malo otići do Dinama, ne bi bilo loše. Čuti neke nove informacije. Idemo do Dinama čuti što je našem Anti rekao direktor Dinama Tomislav Svetina. Evo nas, poštovani gledatelji, ovo možemo definitivno nazvati građanski nogometni klub Blok vijesti, brzo poteznih servisnih informacija. S nama je direktor kluba. Što se dogodilo na skupštini? Koji su zaključci? Pa dakle, radilo se o redovitoj skupštini gdje smo usvojili financijsko izvješće za 2016. u proteklu godinu. Osvrnuli smo se malo na sportske rezultate, osvrnuli smo se na poslovne rezultate, financijske rezultate i zaključili da se radi o jednoj od najuspješnijih, ako najuspješnija godina, pa slobodno ću reći u povijesti Dinama. Dakle, što se tiče sportskih rezultata, osvojene su od 8 mogućih kruna u Hrvatskoj 7. Igrali smo Ligu prvaka, juniori su igrali Ligu prvaka, puno smo reprezentativaca dali. Što se tiče financijskog rezultata, zabilježen je najveći prihod u povijesti kluba, negdje oko 490 miliona kuna, 102 miliona kuna dobiti, ako se radi operativno dobiti, 162 miliona kuna operativne dobiti. Podmirene su obveze prema svim dobavljačima, tako da možemo zaključiti da je 2016. godina zaista ispunila, pa rekao bih, više nego ispunila sva naša očekivanja. O 2017. možemo zaključiti da se nalazimo u jednoj poziciji na kojoj nismo navikli se nalaziti, da se nalazimo na drugom mjestu. S druge strane, mislim da je vrlo bitno da je ova sezona isprofilirala puno novih mladih igrača. Prelazak, jedan veliki transfer, kažemo to tako, sportski direktor Romeo Jozak došao je u klub sa pozicije tehničkog direktora reprezentacije. Što to znači? Romeo Jozak se afirmirao kao tehnički direktor u Hrvatskom nogometnom savezu i s druge strane mislim da je sad u najboljim godinama da napravi još jedan iskorak upravo u ovom segmentu kao sportski direktor, obzirom na svoje znanje, iskustvo, konekcije koje ima diljem svijeta. Rijeka je tu, Rijeka je sad, nije više 6, a je 4 boda, ali ko je sad po vama, onako sad kad pričamo u toj nekoj psihološkoj maloj prednosti? Dinamo, ako misli, a sigurno ozbiljno mislimo biti prvi, mora pobijediti sve do kraja. Znači, na Rujevici moramo istrčati hrabro, ne kao na jesen, moramo istrčati moćno, ne prepase nikoga, pobijediti Rijeku. Ja sam siguran nakon te utakmice da zadnja utakmica uopće neće odlučivati o prvaku, da ćemo već do tad biti prvaci. Što ako? Ako Dinamo, svijet neće stati, to znamo. Apsolutno, svijet neće stati. I uopće ne razmišljam u ovom trenutku da se to dogoditi neće. Ako me pitate se financijskog aspekta, ja vam samo mogu reći da je Dinamo zatvorio budžet za 2017. godinu, zahvaljujući određenim poslovnim potezima koje smo vukli u prethodnom periodu. I zahvaljujući izvanrednoj prošloj godini, gdje smo uspjeli zatvoriti veliki broj kredita koje smo imali, gdje smo posložili financijske uvjete da 2017. što se tiče budžeta, ne ovisimo o tome da li ćemo biti prvi, da li ćemo igrati Ligu prvaka ili ne. Dakle, taj dio je opće nije upitan, ali Dinamo nikad ne bi bio Dinamo da ne stremi osvojiti apsolutno sve što se osvojiti u Hrvatskoj može. Vi, koliko znam, neprestano radite u komunikaciji s navijačima. Jeste li zadovoljni trenutnim stanjem? Ja sam svjestan i žao mi je da nemamo podršku kakvu zaslužujemo i mislim da razlozi su široki, duboki i ja sam siguran da ovaj prilog koji sad radimo ne bi bio dovoljan da izanaliziramo sve aspekte, ali sam mišljenja da Dinamo i ova momčad, i ova koja je sada i ove koje će doći, zaslužuju apsolutnu podršku grada. Mislim da je Zagreb jedan vrlo specifičan grad. U konačnici, tvoja emisija puno govori o zagrebačkom sportu i hrvatskom sportu, ali možemo biti svjedoci da je Zagreb jedan od najprivilegiranijih grada u Europi. Dakle, u Zagrebu vi možete gledati Ligu prvaka nogomet, Ligu prvaka košarku, Ligu prvaka vaterpolo, Ligu prvaka rukomet. Vrhunski je bio tenis, dakle ATP Tour, atletski mitinzi,
čitav niz nekih evropskih događanja, hokej, ali nikad tu nema one žestine, nikad tu nema naboja, nikad nećemo biti svjedoci punih dvorana, punih sportskih borilišta. Da li je to zato što je Zagreb sit svega ili nešto drugo posredi, to ćemo staviti za neku možda drugu temu. Ali nam je žao što nemamo i radit ćemo apsolutno na svemu tome da se to sve skupo popravi. Mislim da se pomaci vide. Evo, zašto svi ljudi koji dođu u Dinamo malo promijene nekakav način komuniciranja? Evo recimo Tomislav Svetina, zašto nije rekao pa nismo mi krivi zbog penala u Vinkovcima? Stoji li ta teza da ljudi kad dođu malo u Dinamo malo se zaigra nekakav onako žešći bal ili je to samo jedan dojem? Ja uopće ne mislim da mi živimo neki poseban život. Konačnici, mislim da si ti svjedok da ja živim potpuno normalno, niti sam maknuo se i ne promišljam drugačije nego što sam promišljao prije. A što se tiče tog penala, ja ću još jedan put reći. Mislim da ako je to zaista najveći problem u Hrvatskoj, da li je bilo ili nije, pa svjedoci smo bili. Sudac je pogriješio, da. Sve u redu. Meni je žao što se u hrvatskom nogometu na kraju ispada da sve se svodi da li je penal ili nije penal, onda se to gurno jedan politički kontekst, onda sve stranke imaju nešto reći o tome, zauzimaju jasne pozicije koje moraju biti na platformi da je sve crno što se događa u hrvatskom nogometu, a ja uporno tvrdim, najbolji gospodarski proizvod Republike Hrvatske je hrvatski sport i hrvatski nogomet, ma šta god neki misli o tome. U konačnici, evo ja ću sad tebe pitati, po tebi, koja je najveća zvijezda hrvatskog nogometa u medijskom prostoru? U medijskom prostoru. Dakle, to nije ni Luka Modrić, to nije ni Rakitić. To bi sad rekao ovako iz prve Zdravko Mamić. Pa ja bih rekao da nije čak ni Zdravko Mamić. Mateo Beusan. Dok ovaj razgovor ide, počet će se skupljati naša nogometna reprezentacija na Maksimiru koji je jako dugo bio prazan. Imali straha kad govorimo sad kao navijači? Postoji problemi, postoji neslaganje i oni se trebaju rješavati. Tu nema nikakve dileme. Ali mislim da cijela nacija da pati. Hrvatska reprezentacija 2 godine ne igrala pred hrvatskom publikom u Hrvatskoj. Da li će biti provokacija? Ja se nadam da ih neće biti puno. Ja se nadam da one neće dovesti do toga da budu neke teške sankcije za Hrvatsku. Tomo, hvala lijepo na razgovoru. Neka pobjedi bolji u ovom našem prvenstvu, neka osvoji kup bolji, a onda ćemo vidjeti gdje ćemo slaviti u 5. mjesecu. Ne bi bili mi protiv toga iz medija da ta zadnja utakmica ipak odlučuje. Kakav bi to bio spektakl. Da, evo sad se nalazimo u prostoru gdje će se slaviti 27.5. Hvala lijepo na razgovoru. Molim. Polako, Sport nedjeljom najavljuje ono što će biti u mjesecu svibnju, veliko natjecanje Europsko prvenstvo za igrače do 17 godina. Naša država će biti organizator, ali o tom potom. Kratko, Neno, čuli smo stvari Tomislava Svetinu. Onako, suma sumarum, Dinamo je i dalje stabilan financijski. Evo kažu, ako i ne budu prvi, da oni su zatvorili konstrukciju ako i ne budu igrali Ligu prvaka za sljedeću godinu. Ali svejedno, oni su uvjereni da će 27.5. već kada biti proslava naslova prvaka ili 5. mjesecu kad je za njegov. Da, 27.5. je. Dobro, rekao bih da je normalno da se Dinamo, s obzirom na kvalitetu, s obzirom na klub koji je, da se i nada da svoje prvenstvo. Međutim, isto tako, ko što je i direktor Dinama rekao, da će se utakmice vjerovatno ove međusobne da će odlučivati, da će biti vrlo bitne. Samo mislim da bude ona 25. ili kad je 27. opet 25. 27. da odlučuje o naslovu prvaka. Pa bilo bi zanimljivo. Vratili bi se neka davna vremena kad su isto zadnje kolo odlučivala. Ali ček, sad te moram reći nešto. Bili smo na kavi sa jednim našim eminentnim nogometnim stručnjakom, Ilija Lončarević. I kaže Ilija, pa svi su napali naravno za taj, govorimo o utakmici Rijeka Kroacija iz 99. godine. I kaže, svi su napali poništen gol i tako dalje, ali niko ne pita kako je sviran penal Rijeci na toj utakmici. Apsolutno je bio penal.
Jel? Da. Joj, kako će ovaj, jabu ćemo se suočiti. Ne znam, ovo kad se vraćamo stalno na sve to skupa, meni je žao jedno što nije bilo Max TV-a, odnosno Beosana možda. Da, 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 tada već. Tada, može, može, jedan pljesak. Joj, joj. Kad Neno počne drivlati. Ali, dobro, jedan, da nam ne pobjegne vrijeme, ja bi ipak htio malo pričati o reprezentaciji i seniorskoj U21 i ovoj U19 koju kreće. Ajmo otići samo malo do Osijeka. Osijek je pobjedio nad Cibalijom, gurnuo Cibaliju dole, a sebe je povinuo na bodovnu razliku na trećem mjestu, kada definitivno sada Hajduk mora biti zabrinut. Hoćemo ti vidjeti šta kaže tvoj prijatelj Zoran Zekić Zeko. Idemo vidjeti. Ajde, baš me zanima. 25. kolo Max TV prve lige donio je novi poraz Cibalije u gradskom vrtu. Osijek Cibalija 2-0. S nama je prvo trener Vinkovčan, Petar Pakult. Es ist natürlich für uns eine Riesenenttäuschung. Wir wollten eigentlich hier doch Pokušali smo u ovoj utakmici od Hrvatske Osijeku koliko smo god više mogli. 20 minuta smo dobro parirali, međutim kasnije smo stajali daleko od igrača. Osijek se nametnuo svojom igrom i prvo poluvrijeme smo bili u zaostatku za jedan gol. Ima li Cibalija snage, ima li Cibalija kvalitete izboriti prvoligaški status? So wir, wenn wir die Spiele komplett analysieren, fehlt uns sicher Erfahrung. Trenutno pogledamo li sve igrače, mislimo da nam nedostaje kvalitete. Međutim, pokušat ćemo svojim radom nadomjestiti taj nedostatak. I za kraj, molim vas, kako je vaše osoban stav, osobno razmišljanje, kako vama padaju ove silni neuspjesi i ovi porazi? Pa, jesmo izgubili utakmice, ali nemam šta za reći za to, zbog nedostatka kvalitete. Nije bilo lako, ali na koncu bodovi su tu i respekt i čestitke, 14. pobjeda u ovom prvenstvu. Mislim da je divno u svoj negativi u hrvatskom nogometu, da ovo što se dešava trenutno u Osijeku, da je to zaista jedan smjer i pokazatelj da sport i nogomet može biti zaista pozitivna stvar. S druge strane, dobro ste rekli, nije laka utakmica, nismo lako ne očekivali da ćemo doći do pobjede. Zabili smo gol u pravo vrijeme i evo, to je odlučilo utakmicu. 4 boda ste ispred Hajduka i to je sigurno još jedan dodatni razlog za zadovoljstvo. Pa normalno da je razlog za zadovoljstvo, ali ja se vjerujem, zaista niti ja niti momci se ne opterećujemo sa Hajdukom. Željeli bi igrati još malo lepršavi nogomet, još malo bolji, još malo onako okomitiji, ali mislim da evo sad malo ćemo momke osježiti kroz ovu pauzu, dao sam sad 3 dana slobodno i da možemo očekivati bolje, još bolje igrati u nogometnom klubu Osijek u nastavku prvenstva. Kako telefoni gore kad Neno Gračan sjedi u studiju pored mene. Halo, dobar dan, u programu ste. Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav u studiju svima i vašem gostu. Gospodin Gračan, jako dobro zna da će Dinamo biti prvi, ali red je normalno da to govori ovako kao što govori. To ne zbog penala, nego zbog apsolutne klase koju ima u svojim redovima. No, nisam se zato javio. Htio sam ga pitati kako mu se dopada Lovro Majer. Je li to trenutno najbolji mladi igrač u Hrvatskoj ligi? A gospodinu Beosanu bi poručio da hrvatski suci ne mogu tako loše suditi kao što on loše može komentirati. Hvala, mislim da smo svi vesla sisali. Hvala lijepa. Halo, u programu ste. Dobar dan. O, i vama. Poštovanje. Moj duboki naklon. Ja isto tako. Da niste vi možda Josip, ti bi Ante trebao biti Josip Sveti isto. Ti si stvarno ljudina. Ti vodiš svaka čast. Da te nema, trebalo bi te izmisliti, ja ti kažem. Hvala. Moram te osobno upoznati. Jesam te, ali legenda si, evo. Ali otvoren si ono, to je... Zacrvenio sam se sada. Recite, gospodine. Svakom daš priliku, eto. Recite. Sada ti kažem, pozdrav najljepši, svako dobro. Hvala lijepa, evo, hvala lijepa, što drugo kazati. Neno, Lovro Majer. Pa, normalno da je u rosteru našem, normalno da ga se prati. Za ovu prijateljsku utakmicu koju sad imamo protiv Slovenije, ovaj tjedan igrači koji su 98. godišta, odnosno takozvani Čilanci, mm-hmm, imaju
elitno kolo u Portugalu gdje se bore za plasman na završnicu europskog prvenstva. Prema tome na te igrače normalno je da ne mogu sad računati. Jer smo dali prioritet toj reprezentaciji u 19. Međutim, sigurno da ga pratimo i sigurno da se radi zaista jednom vrlo talentiranom igraču. Ajmo sad onda na ovu temu. Rekli smo u 19 reprezentacija pod ravnanjem Ferde Milena pokušat će odraditi elitno kolo. Je li misija nemoguća? Pa dobro, mislim, grupa je sigurno jaka, međutim, ono što je najzahtjevnije, to je sigurno Portugal, ne? Mm-hmm. Portugal koja domaćin. Je domaćin i koja je reprezentacija zaista u tim godištima, zaista imaju sjajni igrače. Dobro, imamo i mi. Pa imamo, ova generacija zaista pokazala to, puno igrača. Igraju ozbiljan nogomet i igraju i u Dinamo, igraju ko Brekalu i vani, prema tome u Lokomotivi, Majer Ivanušec i tako dalje. Mislim, zaista imamo dobre igrače, ja se nadam i normalno da želimo da se kvalificiramo u završnicu. Ajmo onda na U21 reprezentaciju, gdje puno toga na jedno konkretnije može kazati. Okupljamo se u jednom terminu UEFA. Sve, naravno, zalog za ono u rujnu mjesecu kad kreće kvalifikacije za Eurosmotru. Podsjećamo, grupa Češka, Bjelorusija, Grčka. Moldavija, San Marino, mi. Pa recimo, sad smo bili na izvlačenju prije otprilike mjesec dana, da smo se digli za 10 mjesta odnosno ono što je bilo prije. Znači, u ovom drugom potu smo, prema tome, gledajući ovako papir na to, grupa izgleda puno jednostavnija nego što je bila prijašnji. I to je, moramo to reći, zasluga. Do sad je U21 reprezentacija uvijek bila negdje tamo treća, četvrta, ajde, nećemo četvrta, ali tu nikad nismo bili ovako dobro plasirani, zahvaljujući nekoliko ciklusa posljednjih kojih smo dobro odradili. Da. Zato tako dobro i kotiramo. Izvod. Da, pa mislim da je ono što je bitno naglasiti, da se ipak stvara jedna nova reprezentacija, da su to dečki koji su vrlo talentirani, koji su prije pokazali, recimo ta generacija, to je, sad ću napomenuti, to je Halilović, Čaleta Car, ne? Mm-hmm. Koji su bili već kod mene, Ćorić, Benković. Mislim da je to generacija koja je dobra, koja je ostvarila rezultate i u prijašnjim godinama, znači oni su bili u završnici Evropskog i svjetskog prvenstva. Međutim, ima dosta igrača koji su vrlo rano napustili svoje klubove matično, otišli u inozemstvo i vrlo teško se i nametnu tamo. Tako da se njima polako izgubio trag. Međutim, mi smo tu da ih vratimo i da ih izmotiviramo maksimalno da se vrate tamo gdje mi mislimo da i mogu. Sport nedjeljom će biti, naravno, uz naše mlade reprezentacije, kao i uvijek do sada. Zadnje pitanje, u stvari rečenica, strahuje li Neno od utakmice sa Ukrajinom ovog tjedna? Pa svaka utakmica je teška. Sigurno da jedna utakmica koja je onako, ne bih rekao da je imperativ, međutim utakmica koju bi trebali, odnosno morali pobijediti da bi na neki način lakše disali, što se kaže, ne? I sigurno jednu momčad praktički i izbacili iz te trke. Mislim da imamo kvalitetu i da ćemo to i ostvariti. Apel, naravno, navijačima, neka bude stvarno prava nogometna priča, uživancija na tribinama, nakon dugo vremena reprezentacija nam igra pred punim tribinama.